Dobar dan. Oprostite, znate možda gdje je arena? Arena? Arena. Ja to gledao. Oj, oprostite. Pozdrav svima, kako se šta ima? Moje ime Laura i dobrodošli u novi klip. Ovdje sam sa Karlom. Ćao. I danas snimamo gdje je arena. Prank. Pa pitat ćemo ljude gdje je arena, a doslovno smo ispred nje. I to će biti to, vidjet ćemo njihove reakcije i idemo u video. Oprostite, gdje je arena? Gdje je arena? Znate li? Okej. Oprosti, znaš gdje je arena? Okej. Niko ne zna gdje je arena, mislim ono, stvarno. Dobar dan, oprostite, gdje je arena? Arena, evo. To je arena? Da. Joj, kako sam ja... Puno sam, ok, hvala. Dobar dan. Oprostite, znate možda gdje je arena? To vam je arena. Ozbiljno, to je arena. Hvala. Oprostite, čao. Excuse me, do you know where Amphitheater Arena is? I haven't got English. No way. Okay. Sorry. Arena. Okay. Oprostite, gdje je arena? Ovdje tu! Danas smo se uživali